naše svece, a sveci koji su skupili oko nas, jedni se poznaju po kvaliteti mobitela, ajde vidim koji da ne pati mobitela. Može, da vidim. Digni mobitel, koji ja ću ti kaži ako sjetli. Da vidim, da vidim. Dobro, kako bi znao da uvijek zapravo na biti, kada da vidim te mobitele, no hvala da je ovaj. Probaš? Eto ti svece. Ima još kakav mobitel za provati? Bye.
Možeš malo prići sa svojim papom. Tamo gdje pao ne svakom.
Svažete, najstvarnije je da se sve.